Dobar dan i dobrodošli na obilježavanje još jednog događaja u okviru ovogodišnjih dana evropskog nasljeđa. Ispratili smo oktobar i novembar nam je na izmaku. Bliži nam se 12.12. i završna mostarska priča, ali imamo mi još mnogo toga pokazati do sredine decembra u gradu na Miljacki. Danas ćemo malo pričati, a mnogo pjevati. Vjerujem da ćemo svi uživati zahvaljujući našim sjajnim, talentovanim srednjoškolcima, učenicima Prve bošnjačke gimnazije Sarajevo i Katoličkog školskog centra Sveti Josip Sarajevo. Pozdravimo ih i poželimo ih dobrodošlicu na šetnicu ispred Federalnog ministarstva kulture i sporta. Hvala vam što ste nam uljepšali ovaj kišni i tmurni utorak. Profesori i učenici obje sarajevske škole povjerili su nam da su uvježban tandem i da uživaju nastupati zajedno. Mi im vjerujemo na riječ, a učari udruženih glasova svih današnjih aktera uvjerit ćemo se prilikom zajedničkog nastupa horova ove dvije škole koje čuvamo za kraj današnjeg, sigurno sam, lijepog druženja. Za početak pozdravit će vas te poželjeti dobrodošlicu federalna ministrica kulture i sporta Sanja Vlajsavljević, kao i obično. Dragi srednjoškolci i srednjoškolke, dobro nam došli. Dragi naš KSC, draga naša prva bošnjačka gimnazijo, dobro nam došli. Ima li ljepšeg susreta od susreta dvije škole koje se spajaju kao mostovi, kao ruke koje se vole, a ove dvije škole će to danas upravo i pokazati. Riječ je o dva zbora koja se ne mjere sa drugim zborovima, pa čak i onim profesionalnim, i sretna sam što ćemo danas imati svi čast da slušamo ove sjajne mlade ljude pod dirigentskom palicom njihovih profesorica i vjerujem da će nam svima ovo ostati trajno u sjećanju. Počeli smo sa toplim sunčanim danima, ja nisam imala tad jaknu na sebi, borila sam se što duže da je nemam. Dočekat ćemo i sa snijegom ova naša druženja, ali neka ovo budu druženja za pamćenje, a ovo što ćete vidjeti danas uistinu jeste nešto na što svi trebamo biti ponosni. Budite uz ove mlade ljude, plješćite im više nego svim zvijezdama kojim platite beskrajno velike sume novca da ih slušate, jer ovo su jedine istinske zvijezde. Sretno! Ne brinite se, ministrice, i ako bude snijeg do koljena, naći ćemo mi rješenje. A zbor Katoličkog školskog centra Sveti Josip Sarajevo djeluje od osnivanja škole i kroz svoju već dugu historiju zabilježio je brojne uspjehe u školi i gradu Sarajevu. Pjesma je hrana naše duše, poručuju učenici opće realne gimnazije i srednje medicinske škole koji čine zbor. Učenici koji pjevaju u zboru vole i žive muziku izvan škole, te pjevanjem obogaćuju školske i gradske manifestacije, pa tako i ovu našu Dani evropskog nasljeđa. Voditeljica zbora je Ana Anderle-Imamović, profesorica glazbene umjetnosti u Katoličkom školskom centru. Dobro nam došla, gospođo Ana. Dobrodošli, dragi učenici. U nastavku uživamo u programu koji ste nam pripremili. Izvolite.